Sjajni, molim predstavnika, predstavnicu, da ostane primiti zahvalnicu. Počeo sam u stihovima govoriti. Zahvalnicu će dodijeliti naša lijepa hostesa, samičarka, što sve ne. Sad ćemo ju uključiti i u ovu igru. Djeco, pripremite se za igru, znate da ovdje bude uvijek zanimljivo. Pripremajte se. Zamjena zahvalnica i poklona prigodnih. Opet nešto tekuće, jako lijepo. Hvala vam lijepa, odvorčani. Dakle, djeco, idemo na našu igru. Vidite već što se priprema iza mojih leđa. Građenje, zidanje, dizanje, kako li god, bunara od otučaka ili baturica ili ajdamaka ili oklasaka ili kako se još... Mrle, nemoj mi gasit, molim te. Evo jedan mladić koji se prvi prijavljuje za igru. Sad ćemo mi to pokušati riješiti. Ako on zasvijetli, molim veliki pljesak. Evo, odlično, jako dobro, jedan pljesak. Hvala lijepa. Dobro. Inače, znate da ovdje u Andrevcima uvijek sa strujom ima problema, ali nema veze, smotra se održi, malo prije smo razgovarali, nešto se muti, oće li kiša, i onda je najpoznatiji meteorolog, malo jači od Vakule, Stjepan Saračić, rekao kao prošle godine, kakva kiša u Andrevcima. I nema problema, kukuruzijada će biti održena. Dječice, pogledajmo ovo, najezda djece, jako lijepo, odlično, nema straha za demografiju ovdje, jako lijepo, ima li koji muškić, ha? Dječaci, gdje ste mi? Mladi gospodin Mrvelj, ništa? Dobro. Ima li netko od dečki zagraditi bunar od otučaka? Znate kako se gradi bunar? Više ne zovem načelnika, iako znam da je vježbao, čuo sam. Ko bi nam sad mogao, sad bi nam mogao Stjepan, predsjednik Uda, pokazati kako se gradi bunar za one koji ne znaju. Odi prijatelju gore, nemoj biti stidljiv, znam da je ovo puno cura za jednoga, ali snaći ćeš se ti. Ima li još netko od mladića, momci? Djevojke, djevojčice, dobro. Znate li svi graditi bunar od otučaka? Deda vas čuju, joj kako lijepo, deda vas čuju svi. Znate li graditi bunar od otučaka? Da! Šta mislite, ko će dobiti prvu nagradu? Ja! To svi kažete, ko će dobiti prvu nagradu? Ja! Tako se to radi. Ja vas samo molim, malo ćemo još raširiti ovako ove otučke, da se ne gurate jedni, da se lijepo rasporostaniti tu. Isto molim te ovako sa strane, još raširite malo otučke, raširit ćemo otučke, raširit ćemo tako da vas publika vidi da može navijati, ovi koji su ponijeli one baklje bengalke da mogu zapaliti, bake da mogu bacati petarde i tako, svi navijači da mogu odraditi svoje. Dakle, svako ispred sebe neka gradi bunar od otučaka, nemojte se svađati, nemojte rušiti jedni drugima i 3-4 sad! Publika slobodno može navijati, dakle da vidimo kako to njima ide. Da vidimo ovdje, jako dobro su krenuli. Ja mislim da oni ovo treniraju negdje. Sve mi se čini kako to ide lijepo. Jako je zanimljivo. Naš mladić je, jedan od najstidljivijih koji se javio, vidi ga. Malo, malo mrdavo, dobro. Ha, vidimo ovdje ove dvije selaktare, vi ćete u politiku izgleda, dobro. Da vidimo kako ovdje napreduje bunar. Publiko, vi vidite ovo? Pa ne čujem vas ljudi dragi, pa dajte malo. To, tako treba. Da vidimo kako, malo se imamo i prvo rušenje. Znate naše ono staro pravilo, kad dođete do visine onako lijepe, bolje stanite nego da vam se sruši. Jel vidite da ovaj susjed ima manje od vas, znači već ste u prednosti, cike, cike, da vidimo što će biti. Vi svi koji stižete ove najbolje, vi gradite, a vi koji ste najbolji polako, zastajte. To vam ja ovako pametan savjetujem, pa ćemo vidjeti. On je skroz otišao. Hajmo iz početka. Dobro. Dobro, da vidimo, iako dobiva upute iz publike, uporna je, dobro, dok ne bude belaja. Pričekat ćemo još 15 sekundi. Dobro, ne psuj sad, ajde, vrede, nije niko čuo. Dobro, da vidimo, daj upute. Aha, evo nam pjesme. Može. Gradi polako, nemoj odustajat, samo gradi, stići ćeš ti do kraja. 20, 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1, stop! Ha? Samo ja vas molim, nemojte puhati. Tko nam je pobjednik? Ja mislim da je, pazite, ona je, ovo je drugi bunar ove visine. Drugi bunar, ne, sad je srušila, bila je, na stop je bila, a bit ćemo pošteni. Na stop je bio njen bunar, publiko, evo, recite mi, je li tako bilo? Hvala vam lijepa. Pa ja sam bolji od vara, pa nema mi nigdje, mislim, ovi suci svašta rade. Svaka čast, bio je nje najviši, sad je kad je krenula ustajati. Ali ne brinite, bit će za svakog ponešto, a ti se zoveš? Irina. Odlično, jesi ti čula da ti viču iz publike kad si prvi put sazidala bunar da staneš? Malo. Vikali su načelnik i ravnatelj škole, nisi ih poslušala? Ha? Ne. Čestitam, gospodo. Veliki pljesak za Korinu i za sve natjecatelje. Korini ide prva nagrada. Svaka čast. Druga utješna ide ovoj lijepoj djevojci ovako koja je njoj, prvo njoj, ona je jako blizu bila, malo je falilo, ali evo, i naravno svi sudionici će dobiti svoju slatku nagradu. Svaka čast. Jako lijepo. Dakle, i ovo je dio tradicije. Odite, djeco, svi naprijed, da vam ljudi još jednom zaplješću. A, oni će pomoći. E, svaka čast. Dobro, sad smo zapljeskali, sad pomozite da se složiti. Otuči u vreće. Dakle, svake godine netko iznenadi ove gradnje otučaka. Međutim, ovo, načelniče, ja mislim da će ovaj Korina biti protukandidat. Načelnik viče, stani ona, ništa. Sutra očekujte, bože sutra, sljedeće godine na listi očekujte protukandidatkinju. I dok se...